raditi od 20 sati, nemate li drugih planova, a ako do 20 sati želite provesti svoje vrijeme zanimljivo, neočekivano, pomalo avanturistički, onda dođite u Samobor. Sanja, to vrijedi i za tebe, jer drugi Cufus cirkuski ulični festival u Samoboru počeo je sinoć. Dio onoga što su sinoć tamo radili sad nam pokazuje Aleksandar Đikić i Mija Marđenović, a iza njih sa hula hoopom se odlično snalazi Tatjana Duhaček. Ja ću se malo skloniti za svaki slučaj da ne bih bila preblizu njima. Dakle, brojni nastupi, akrobacije, koncerti, predstave za djecu i odrasle uz odličnu i ludu glazbu trajaće do nedjelje navečer. Na Cufusu ćete imati priliku vidjeti i ekstremnije vještine, poput primjerice hodanja po žici, plesa na svili i prvi put u Hrvatskoj atraktivan brdski spust monociklima, da mi je to vidjeti. Ovih dana će Samobor preplaviti mnoštvo artista, klaunova, žonglera, akrobata, glazbenika iz Hrvatske i svijeta, a na radionicama Cufusarija posjetitelji će moći naučiti cirkuske vještine. Važna napomena, sve je besplatno. Ogladnite li, moći ćete kušati gulaš od 78 vrsta gljiva, nijedna, kažu, nije luda, a ožednite li, možete ugasiti žeđ sokom od koprive. Ako spadate među hrabre, možete se okušati u nagradnoj igri, a to je prelazak preko potoka Gradne po konopu na monociklu. A spadate li one još hrabrije, tradicionalna samoborska igra natjecanje u branju koprive također vas zove. Ja ću sad zamoliti ipak, samo ne znam da li Aleksandra ili Miju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vi kao vaša skupina i grupa koja se zove? Razbi briga. 3 godine već djelujete otprilike. Prvi ste u putu u Samoboru na Cufusu. Da. I sinoć ste već pokazali dio svog umijeća. Da, jučer smo imali veliko vatreno otvorenje u kojem su sudjelovali svi artisti. Dobro. I otvorili smo festival. Ali vaš pravi nastup, da tako kažem samostalni, jest sutra? Da, imamo 2 nastupa, jedan ujutro. Dobro. Kod Matice Hrvatske, jedan na večer na trgu i radimo popodne radionice. Mogu li ja doći ili... Da, naravno. Bilo tko. Koja je dobna skupina, najmlađa, koja je najstarija, koja može doći na radionice? Što će naučiti? Ovo što ste vi sad pokazivali? Pa da, evo, svako ko može hodati može doći. Ne treba biti žena od gume za tu. Ne treba imati nikakvu stručnu spremnost, samo dobru volju i malo sportskog duha. U koje vrijeme za radionice je bitno doći? Od 2 do 5 su radionice. Dobro. Radimo radionice akrobalansa i žongliranja. Biće vas više, sad ste samo 2 ovdje. Da, bit će nas više. U prijateljici radionicu sa hula hoopom. Ja ne mogu ni razgovarati jer se ne mogu ni na metar približiti, toliko hula hoop vrti. Odlično, dakle u Samobor treba doći. Tatjana, nastavite vi slobodno svoje. A što se tiče, ovo sam ja u kadru, što se tiče gostiju iz inozemstva, vas dvoje nastavite, baš me zanima to balansiranje. Što se tiče gostiju iz inozemstva, jedan nam je ovdje. Dakle, što izvodi... Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Čula sam da imate čarobnu kristalnu kuglu u kojoj možete sve vidjeti, Kris. Budućnost, sadašnjost, prošlost i ostalo. That's right, it's a magical ball. Točno, to je čarobna kugla. Vi ste li pogledali? Let me show you. Da vam Dakle, pokažem. Kris nam dolazi iz Londona. There's a magical way to... Postoji čarobni način da stvorim ovu kuglu. Možda ste već vidjeli ove mihuriće za djecu. Dobro. If I just take one. Uzet ću jedan od njih. Kako? You can see. I put it Vidite, into my hand. stavit ću ga u ruku. And blah. Puhnuti. Bla. That's right. Nestade. Because? Jer Mislila sam da će iz usta izvući. Odlično, Kris. Jako sam blizu, kažu ljudi da se trikovi mogu otkriti iz blizine, ali nisam ništa shvatila. A veća, čarobna kristalna kugla, postoji također. Što se s njom radi? da, naravno. Dakle, dio ovoga što Kris pokazuje, ali i mnogo više toga, ćete vidjeti u Samoboru na Cufus festivalu. It's again a magical, mystical Ponavljam, ball. to je magična, mistična kugla. It can invite you into a world. Ona vas može pozvati illusion. u svijet iluzije. Dobro, nadam se da me neće hipnotizirati, pa nastavite umjesto mene emisiju. It will show you things you've never seen. Ova čarobna kugla će vam pokazati stvari koje nikada niste Toga vidjeli. sam se i bojala, da. Želim li ja to sve vidjeti što će ona pokazati?
Please see your future. Molim, pogledajte vašu budućnost. It's upside down. Da, Ona je vidim. naopačke. Jadna ja. Kris, niste prvi put u Hrvatskoj, ali ovo vam je prvo gostovanje na Cufus festivalu. Vjerojatno ste po svijetu na mnogim sličnim festivalima bili. Što očekujete u Samoboru? Yes, in fact I've been traveling the world. I've been traveling in 29 countries. Proputovao sam već 29 zemalja. Izveo sam različite trikove u njima i izveo sam i nekoliko trikova na cesti. To već 7 godina savršeno. I uspijevate kao ovakav jedan samostalni umjetnik, širokog pojma rečeno samostalni umjetnik, živjeti, preživljavati, financijski. That's right. Yeah, I'm able to make my living. Znači, zarađujem za život od toga. Izvodim sa različitim suvremenim cirkuskim grupama diljem svijeta, ali uglavnom kao nezavisni umjetnik. Samouk sam i ja sam izmislio svoju osobnost. Čestitam. Svaka čast. Kris, hvala vam lijepo. Vidimo se u Samoboru. Dakle, dođite svi na Cufus festival. Ne morate doći u Cufus, možete biciklom, automobilom. Ako ste u dobroj formi, poput Vesne Mimice i naših djevojaka, a onda Cufus. Put Samobora.